Srdačan pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli u moju Hrvatsku. Evo ja sam prije nekog vremena obećala da ćemo u našu emisiju koliko god bude bilo moguće pozvati bivše hrvatske političke zatvorenike, pa s velikim zadovoljstvom pozdravljam našu današnju gostu, to je profesorica Mirna Sunić-Žakman. Srdačan pozdrav, dobro nam došli. Hvala lijepa na pozivu i srdačan pozdrav vašem gledateljstvu. Ali s velikim zadovoljstvom pozdravljam vašeg brata, profesora Tomislava Sunića, književnika, politologa, prevoditelja, bivšeg emigranta, profesora, diplomata, autora mnogih knjiga. Dobro nam došli i evo, drago nam je da ste došli podržati svoju sestru i zapravo nam dati jedan, možemo tako reći, jedan zapadni diskurs, jedan zapadni pogled na ono što se ovdje događalo u Hrvatskoj za vrijeme mračne Jugoslavije. Hvala lijepa i poštovanje i pozdrav vašim gledateljima. Profesorice, meni je zapravo važno razgovarati sa hrvatskim političkim zatvorenicima jer jedna riječ se u emisiji Moja Hrvatska dosta često ponavlja i govori o njoj, a to je lustracija. Nekako mi se čini kao da su hrvatski politički zatvorenici ti kojima je zapravo ta riječ važnija nego od nas, hajde tako recimo običnih građana. Zato što ste zapravo na svojoj koži osjetili i što poznajete strukture ljudi koji zapravo na našu veliku žalost i danas u Hrvatskoj i danas u sustavu i danas vedre i oblače i zapravo su, čini mi se, i ne samo meni razlog zbog toga što Hrvatska, nažalost, ne ide u onom smjeru u kojem treba ići. Evo, mogu vas prije nego što zapravo pokušamo odgonetnuti što i kako činiti, možda podsjetiti na to što se vama i vašoj obitelji događalo, zbog čega ste upali u tu i takvu priču, a onda i profesora ću zamoliti jer je on tada bio u Americi, trudio se, pisao koliko god je mogao, upozoravao, pa da vidimo zapravo jedan zapadni pogled na tu našu tadašnju, koliko god je nekima bila mila i draga Jugoslavija, ali na surovu stvarnost. Točno. 85. godine ja sam osuđena na 10 mjeseci zatvora po članu glasovitom 133 stavak 4 jer sam imala 3 broja Nove Hrvatske i dala svom suprugu na čitanje. Dakle, 3 broja Nove Hrvatske koja je izlazila sasvim legalno se mogla kupiti, doduše u inozemstvu, u kioscima, uglavnom blizu kolodvora i većih centara. Ta Nova Hrvatska je imala jedan sasvim drugačiji pogled i čovjek koji je, recimo, školovan i donekle obrazovan, uvijek želi čuti i drugu stranu. Moj otac je tada pisao za Novu Hrvatsku pod pseudonimom. Sticajem okolnosti otkriveni smo jer je moj otac se isto angažirao i često se javljao u Vjesnik i Večernji i objavljivani su mu tekstovi. Angažirao se posebice jer je novinar Đorđe Ličina, koji sigurno je vama pojam. Sve sam njegove knjige pročitala, iskreno rečeno. On je, koji je i pratio naše suđenje ovdje u Zagrebu, 85. On je na neki način se vrlo obrušio na instituciju Amnesty Internationala koja je imala sjedište u Londonu i koja je štitila zaista prava zatvorenika, onih koji nisu počinili nikakav oružani delikt ili tako nešto, terorizam i to. Moj otac je afirmativno govorio i pisao o toj instituciji i naravno poslani su mu, pozvan je na udbu ovdje u Đorđićevu i tako je vjerojatno to krenulo, imali su nas pod prismotrom, tim više što je moj brat bio već onda profesor na fakultetu u Americi. Dakle, to je jedna poveznica i angažirao se u hrvatskim emigrantskim krugovima. 85. je bilo suđenje. Tužitelj mi je bio Anto Nobilo. Sudac istražitelj je bio, mislim, Josip Bakula, a sam sudski proces je vodio sudac Ivan Protković. Tu smo bili optuženi moj otac i ja
I otac je osuđen na 4 godine zatvora, ja sam osuđena na 10 mjeseci zatvora i ubrzo sam nakon 3 mjeseca, jer sam bila u pritvoru u Petrinjskoj, tada još nije bilo Remetinca, izašla iz zatvora i čekala pravomoćnost presude na relativnoj slobodi. Naravno, ostala sam bez posla i a otac je odmah iz Petrinjske isporučen nakon izvjesnog vremena u Lepoglavu. Bio je neko vrijeme, s obzirom da je bio najstariji politički zatvorenik, sa 70 godina je uhićen. Bio i u Svetošimunskoj i jednom je bio i u Šibeniku isto na neko vrijeme i tako dalje. I tek je 88. u 11. mjesecu izašao van kad je iz Lepoglave, kad je već bilo očito da se zemlja raspada. Ja sam još uvijek vjerovala naivno, kad gledam u retrospektivi, da kako će izgledati ta buduća država, bivša država, već su počele te turbulencije. Međutim, našim uhićenjem, kad sam vidjela da mi koji nikada nismo ničim mogli ugroziti bivšu državu, samo zato što smo čitali i pisali, bila sam u tom trenutku kada su cijeli kordon i policije i pretresi i to je bilo toliko dovedeno kao u nekakvom filmu, koliko je to uopće koštalo. Mene su ispitivali po 6 isljednika, dizali nekoliko navrata i po noći na ispitivanja. Onda sam si mislila u jednom trenutku, s ovom državom je gotovo, jer ako se oni mene boje i našeg oca, onda to zbilja nema budućnosti. Tada mi je još do onda sam mislila u nekim okvirima, recimo nekakve konfederacije, to bi još moglo ići. I onda je počelo, zakotrljalo se sa Miloševićem, događanjem naroda, jogurt revolucijom i to dalje, već vjerojatno i vi znadete, iako ste mladi. Profesore, kako je vama bilo u to vrijeme? Nije vam bilo jednostavno? I plus toga što ste zapravo bili u Americi gdje se takve stvari nisu događale. Niste mirovali, u to sam sigurna poznavajući vas. Gledajte, to nije, meni hrvatsko nije profesija, ja to uzimam kao sudbinu. Tako da sam paralelno u svoje studije doktorske u Americi i poslije sam počeo raditi u Kaliforniji na univerzitetima, kasnije u Pensilvaniji. Također sam se povezao i sa hrvatskom emigracijom, konkretno sa gospodinom Meštrovićem. Pa smo imali također i mi naše akcije. Čak smo bili pozvani od američke vlade još 88. godine. Već se to znalo, već se to nekako kuhalo i slično. Imali smo neke detalje. Onda logično i dosta anonimnih Hrvata. Puno smo lobirali i u američkom kongresu i prvenstveno po novinama. Mediji su, to vidimo i danas sami, mediji su vam danas sve. Ja konkretno, čisto pučki, nisu to nekakvi novci bili veliki, niti neki veliki zahvati. Stalno sam, konstantno sam pisao pisma i članke kraće, uvijek moram čim kraće to bolje, i slao sam ih na vodeće njihove novine u Americi, to su New York Times ili Washington Post, i zvao sam, telefonski sam se javljao po tim razno raznim medijskim centrima poznatim i ne mogu reći, čujte, zvali su me ljudi, pogotovo ono već pred kraj 88. 89. kad se cijela istočna Europa nakon pada Berlinskog zida i nakon Gorbačeva, sve ta jedna situacija bila dosta kaotična u Europi. Imao sam dosta i poziva i na neki način ne mogu reći, imali smo dosta i uspjeha. A onda razvoj događaja znate i sami kako je bilo. Ja bih mogao sad ići još u neke detalje, pa izvolite, možete me poslije pitati. Ja ću sad vašu sestru pitati, a onda poslije ćemo vaš povratak, to mi je važno. Evo, na vašu zamolbu nećemo puno o tome kako je bilo u zatvoru, što se događalo, nego idemo, rekli ste sami, zakotrljalo se, već se osjetilo u zraku zapravo da dolazi rat, ali eto, moje osobno iskustvo, ja osobno ni u kojem trenutku nisam mislila sve do 1.8.1991. onaj nesretni šlep iz Aljmaša, tek recimo sam tad na njemu shvatila i što je rat i što nas zapravo čeka. Što se događalo s vama, što se događalo sa drugim hrvatskim političkim zatvorenicima? Sigurna sam, u biti znamo to da niste sjedili krštenih ruku.
Ne, međutim, ja sam onda postala majka 88. Sam rodila prvog sina, 90. drugog sina. I evo, tako da sam onda bila okupirana sa svojom obitelji. Nažalost, par godina kasnije umrla mi je u jednoj godini skoro mama i suprug. I onda, znate, nemate puno se vremena angažirati. Radila sam na školi i dakle sve to pokušala objediniti. Ali naravno pratila događaje intenzivno. Ovog što se vi sjećate, šlepa iz Aljmaša, nikad neću zaboraviti ženu koja je na onoj šlepa, da imala molitvenik sa debelim slovima i čitala i molila. Mislim, to su scene koje zaista čovjek ne može zaboraviti i zaista to je bilo jedno razdoblje koje je obilježilo mene i kasnije. Naravno, pratila sam sve događaje, ali opet kažem, bila sam daleko više angažirana, nisam mogla se više angažirati jer je tu bilo dvoje male djece i stariji veći roditelji i tako dalje. Vi ste spomenuli malo prije lustraciju. Ali prije toga, ja ne bih sad o zatvoru. O zatvor je bio u ono doba, zatvor u Požegi, je bio zatvor za pokazivanje. Tamo su stalno dolazile nekakve pravosudne inspekcije, obilasci i tako dalje. Čak je bio i moj tužitelj u dva navrata tamo. Vidla sam ga iz daleka. I tako ja sam radila u kuhinji, sita sam bila, mogla sam se higijenu normalno držati i podnošljivo je bilo s obzirom na okolnosti u kojima je bio moj otac i bivši politički, odnosno ostali politički zatvorenici koji su recimo u Staroj Gradiški bili, gdje su bili uvjeti nemogući. To je bio logor u kojem je Amnesty International se angažirala oko Vlade Gotovca da ga se premijesti iz zatvora, iz ovog KP doma Stara Gradiška u Lepoglavu. I to je već bio dobitak jer je to ipak bio nekakav sustav zatvorski koji je na neki način mogao se uspoređivati sa nekakvim drugim zatvorima po svijetu. Jesu li to vaša saznanja iz tih godina kad ste bili zatvorenica ili poslije u razgovoru sa bivšim? Ja sam poznavala Vladu Gotovca i čitala sam njegove knjige Moj slučaj, ali smo se upoznali kasnije 89. na osnivanju našeg Hrvatskog društva političkih zatvorenika, točno na Badnjak 89. Da. Znači, zapravo to sam htjela čuti, da ste ipak odmah svi krenuli. Da, svi smo krenuli. Kad ste vi spomenuli lustraciju, netko misli da je to sad, ajde, izvešćemo mi bivše pred streljački vod. Nipošto. Vi sigurna sam nikad niste čuli da politički zatvorenici, bivši politički zatvorenici, zazivaju recimo nekakvu osvetu i da su osvetoljubivi. Ne, ali politički zatvorenici, svi stradalnici u doba komunizma, a jako ih je puno, žele istinu. Žele imena i žele na neki mogući način da se barem te ljude moralno osudi. A taj sustav je jako puno imao ljudi. Znate, nevjerovatno puno ljudi je i bilo u tom doušničkom sustavu. U obiteljima. Ja ne mogu u široj obitelji isto isključiti pojedine osobe. Iako, recimo, u našoj užoj obitelji nije bilo čak nikoga koji je bio u Savezu komunista. Možete misliti mene kao mladu profesoricu da su me isto na neki način pozivali i tako dalje. O mog oca da uopće ne govorim. Ja ću sad pitati profesora zašto se on odlučio vratiti, što se dogodilo, što se primijetilo kad je se vratio nazad, a onda ću vas, kažete, događaj, ali što je bilo s ljudima koji su zapravo vas okruživali u vrijeme kad je bilo najteže. Dakle, od tog tužitelja, još mu nismo rekli ime, ali reći ćemo mu, i ostalih ljudi koji su bili u sustavu i koji zapravo nisu pošteno radili svoj posao, nego su bili plaćeni za
zato da vas i sve druge ljude optuže bez dokaza. Kad je u pitanju... I žalili su se na presudu od 10 mjeseci. Moj tužitelj je tražio veću kaznu za mog oca i za mene. Pazite, danas veliki demokrata. Da, što da... da. Tad ste čitali, imali ste tri broja. Tri broja, da. A što da ste imali šest? Ja mislim da ste dobili nekih šest godina. Da, to je mladim ljudima danas nepojmljivo. Nepojmljivo je. Ja sam u razredu jednom pitala, u jednom gimnazijskom razredu sam pitala da li netko od vas zna za nekog bivšeg političkog zatvorenika. Dvojica ili trojica su se, tri dečka su se javila i rekli su da znamo Marko Veselica i Vlado Gotovac za njih. A onda sam, na ustima mi je bilo pitanje, znate koju ženu? Nisam pitala, niti sam ikome u razredu rekla. Kasnije su me vidjeli jednom u jednoj emisiji i onda su me onako pristupili i rekli, prepoznali smo vas. Profesore, hrvatska emigracija je jedna velika, velika priča koju ćemo mi, evo, nažalost, morati zbog vremenskog ograničenja emisije suziti. Evo, na jedno pitanje, zašto ste se vi odlučili vratiti nazad? Vama je bilo dobro u Americi. To je tako neugodno pitanje. Mogu vam otvoreno reći vašim gledateljima. Sad razmišljam kako da pobjegnem iz ove zemlje. Jer praktički cijela ova zemlja pretvorila se u travestiju, svaćate. Travestiju, zašto to kažem? Jer konkretno ljudi koji su povratnici, nazovimo ih povratnici ili dijaspora, ili kako se to već sve mlati, i recimo politička emigracija, mi smo imali sasvim jednu drugčiju sliku o Hrvatskoj od slike koju danas gledam. Jer ovo što je sestra kaže, ja to znam da sad mogu vam nabrojiti najmanje stotinjak imena iz Ministarstva vanjskih poslova, ja sam još i dan danas državni službenik, koji su bilo indirektno ili direktno bili vezani za onaj represivni komunistički sustav, razumijete. Pa gledajte i sami konačno i našu diplomaciju, gledajte i naše ljude. Pa u samoj vladi, ako gledate ljude, sve su to dobri djeca, dobrih Jugoslavena i dobrih vojnih lekara, kako se kaže, znate na koga aludiram, koji su pravili svoje krasne karijere, baš dok sam ja bio u emigraciji, dok je sestra i tata bio u zatvoru. Znali smo mi te ljude, međutim, reći, u mojem slučaju to je bilo jedan politički romantizam. Ajde, reći vam otvoreno. Koji je moj stvarni motiv bio? Bez obzira na to što sam imao mjesto profesora na jednom koleđu malom u Pensilveniji. Prvo što sam osobno poznavao Glasnovića, njegovu cijelu familiju, to je došlo stotinjak, dvjestotinjak, ajde ja osobno sam možda 30-ak ljudi poznavao flamanaca, ne belgijanaca, nego flamanaca, njemaca nešto, amerikanaca, par, tri njih s kojima sam u kontaktu, već stad ljudi mojih godina koji su se došli ovdje tući. Znači, koji nisu došli ljudi filozofirati. Dobro, ja sam Hrvatsku možda filozofirao, ali sam dosta jak sa stranim jezicima i dobro znam sročiti pismo i možda znam napisati jedan dobar i uvodnik za neke strane novine, ali oni su došli konkretno na teren sa svojim znanjem i sa svojim kvalitetama. Meni je žao, i konačno moram tu spomenuti i Hosovce, odnosno pravaše, pustimo koliko se oni međusobno svađaju, to je druga priča, ali činjenica, oni, 1991. godine, dragovoljci, ne branitelji, nego dragovoljci, oni su pokrenuli oružanu borbu. Oni su praktički dali motiv da se ta zemlja na neki način legitimira u očima Zapada. Jer oni su pružili otpor, nemojmo zaboraviti. I tu bi svako htio i tu na jednu jezičnu i možda i pravnu stranu upozoriti. Kod nas se stalno nabacujemo se s tim terminom branitelji. To je jedan vrlo opći termin. Pazite, svi dragovoljci su branitelji, ali nisu svi branitelji dragovoljci. Tu moramo raditi. Dragovoljci za mene, po nekim gramatičkim uzusima, su prvenstveno bili ljudi kojima nije trebala 91. da bi shvatili što i s kim imaju posla, nego su koji su već prije znali, zahvaljujući svojim familijama, koliko toliko, da imaju posla sa jednim užasnim, monstruoznim, represivnim sistemom protiv kojeg se možete boriti ne samo sa Zdravo Mario i Milosti Puna i Rajska Djevo, nego da morate imati kvalitetne puške. I ja sam logično poznavao i neke krugove u Americi i moje kolege, potpuno su ostali anonimni, i mi smo se angažirali svak na svoj način da se potreban materijal ovdje donese u Hrvatsku, bilo propagandni, bilo u smislu govornički ili bilo u smislu humanitarnog materijala, a konačno i hardvera i onih lijepih stvari bez kojeg ne možete imati uspješni rat.
I to smo već 90. već smo mi manje više znali što je i što se zbiva. I evo, prvenstveno bi se svim tim kolegama, počeo od Australije gdje ću uskoro otići, pa sam tamo do Kalifornije, do Švedske, puno njih je istradalo, zgodnih dečka, mojih prijatelja. I meni je užasno žao što o tim ljudima se malo govori i moram navesti, žao mi je par sto njih, red je ipak da se hrvatska vlada, ali to nije napravila, da barem dobe hrvatske domovnice i da postanu hrvatski državljani. Koliko par njih ima ovdje i u Zagrebu i u Puli i tako dalje. Ja ne znam da li sam točno odgovorio na vaše pitanje. To je bio osnovni motiv kod mene. A druga stvar, i tu ću biti otvoren s vama, što sam se patološki razočarao, što vidim da se ova zemlja pretvorila u opći grabež, jer praktički to je moj novac, svačate, i povratnika isto tako, i ljudi iz inozemstva, iz Novog Zelanda, iz Australije, koji su dizali milijune, a sad kada vidim što se radi u Ministarstvu vanjskih poslova, i ne samo u Ministarstvu vanjskih poslova, nego po državnim institucijama gdje se silni novci troše na neke fiktivne dnevnice, na fiktivne šofere, i ja vjerujem, i neću sad biti katastrofičar, mislim da ova zemlja u ovom izdanju nema dobru budućnost. Ima vrlo lošu, vrlo klimavu i da ovdje može biti vrlo ružnih stvari, ne u narednim godinama, nego u narednim mjesecima. Tu stajemo, profesore, nastavljamo s vama, evo da se vratimo. Jer ovo što vaša sestra bude govorila, zapravo ćete se bez ikakvih problema moći nadovezati i nastaviti gdje smo stali. Dakle, ljude koji su vam radili u glavi, koji su bili tužitelji, koji su bili suci, pretpostavljam da ste pratili što se s njima događalo nakon 90-ih godina. Nitko nije ostao bez posla. Sudac Protković, to sam čula od našeg, od mog pokojnog branitelja, gospodina Stjepana Hercega, je dobio drugo jedno mjesto kao sudac ili na trgovačkom ili tako nekakvoj isto pravosudnoj instituciji i nastavio svoj posao. Anton Obilo je bio isto dugo, sjećate se one akcije Labrador, bio je aktivan u tome. Zatim je obogatio se kao odvjetnik kad je braneći Blaškića, to je sve država i on je danas veliki investitor. Država je to sve plaćala i danas je on osoba od javnosti, uvaženi odvjetnik, medijska osoba. Politički zatvorenici ostali prema svojim kvalifikacijama su se zapošljavali. Malo ih je bilo, relativno malo ih je bilo u državnim tijelima, nekoliko svega. Posebice bih željela ovdje istaknuti ulogu branitelja našeg pokojnog oca, gospodina Gabelice. On je zaista živio svoje odvjetništvo i svoje pravaštvo. On je besplatno branio našega oca, bio uvijek nam na usluzi. Ja sam ga vozila u Lepoglavu, angažirao se maksimalno, a i danas je aktivan, piše i zaista jedna uzorna osoba. Po svim pravilima odvjetničke struke od nijednog političkog zatvorenika, a branio je cijelu ovu Laščinsku skupinu, čini mi se, gospodina Grubišića, našeg predsjednika, nije uzeo niti dinara u ono doba. A i sam je politički zatvorenik, on i gospodin Herceg. Dakle, oba naša odvjetnika, jer u ono doba nije baš bilo jednostavno naći branitelja. Oni su politički zatvorenici, robijali su na Svetom Grguru. To je otočić do Golog otoka gdje je bilo jako puno i žena i muškaraca, muški zatvor i ženski zatvor. Robijali su, čini mi se, oko 2 godine. Kasnije je gospodin Gabelica još jednom bio u zatvoru. Kad vi kažete nisu ostali bez posla, ja znam da vi ne mislite da je trebalo ljude ostaviti bez primanja, ali evo, gdje je zapravo Hrvatska, nova Hrvatska demokratska država, pogriješila zapravo, smijemo to tako reći, kad je ostavila takve ljude, dakle, koji su progonili u komunističkom sustavu, ostavila na istim mjestima i čak im omogućila da i dalje napreduju, a u biti to je nešto što se nije smjelo dogoditi, jer ti stari kadrovi, komunistički isluženi kadrovi, morali su
raditi nešto drugo, a ne biti u srži sustava, što su, nažalost, i dan danas. Točno. Makar ja sam svjesna da mi nismo zapadna Njemačka koja je mogla imala dovoljno sudaca na zapadnoj strani, tako da su samo mogli ih na neki način zamijeniti na istočnoj strani i provesti lustraciju. Nisu ni Njemci zadovoljni 100% sa tom lustracijom. Netko je trebao isto debelo za to biti kažnjen. Znate, tu komunizam je jedna strašna stvar. Mi nemamo uopće razmjere, nemamo pojma o razmjerima šteta zapravo koje nam je to učinilo. A trajao je pola stoljeća. Pola stoljeća. I još sad traje. Dakle, to je jedna katastrofa za čovječanstvo, za ovaj dio Europe, istočne Europe. I zapravo kad nama sad da takozvana Evropska unija i Zapadna Europa nameće nekakva pravila, oni uvijek zaboravljaju da mi imamo zapravo istočna Europa strašnu tu jednu komunističku prošlost i koja ne može se u roku niti 25 generacije će trebati još da se maknu od toga. Možda moja djeca su manje opterećena time. Moji unuci, ako mi Bog da, će još manje biti i tako dalje. Znate. Ali opet smatram da je trebalo to dovesti u nekakav red i ljude koji su zaista disali Hrvatsku, bilo iz emigracije, bilo bivše političke zatvorenike, po njihovim kvalifikacijama smjestiti ih na odgovarajuća mjesta. Vjerujem da bi bilo poštenije. Ja se nekako mislim, možda ta nesretna Evropska unija nije toliko kriva koliko smo mi sami, jer smo mi ti koji trebamo zapravo inicirati, a čini mi se da cijelo vrijeme imamo politike koji se to ne tiče. Da, i onda znate, u ljudskoj je isto valjda naravi da se počinje brinuti samo za sebe, za svoja materijalna dobra, ali i moramo, isto mi zaboravljamo ovaj strašni rat. Znate, dok je Evropa neke, Mađarska je, mnoge stvari napravila, a mi smo se zapravo i dobro oporavili nakon toga rata. To isto moramo biti toga smislu. U materijalnom smislu, ali još uvijek imamo jako, jako teške te rascjepe u društvu. Ali netko ih stvara još i potencira, ali mi moramo isto na neki način, jedna i druga strana bi to trebala nekakav približiti se jedna drugom, a to je otvoreni razgovor, izvolite sa imenima, sa podacima. Nitko ne zna, recimo, broj robijaša u bivšoj Jugoslaviji je se penjao osuđenih osoba, zatvorenih, na neki 200.000. 200.000, recimo, samo žena je robijalo 3.016 koje ima presudu. Evo, o tome je pisala naša predsjednica Kaja Pereković, ako slobodno mogu pokazati knjigu. Dakle, 3.016 žena, a robijalo ih je daleko više bez presude. Neću govoriti o ženama koje su, recimo, se vraćale iz zatvora, bile vrlo često udovice, nalazile na zapuštena imanja. Mladi ljudi uopće ne znaju da do 70. recimo, naši poljoprivrednici, ljudi koji su se bavili poljoprivredom, dakle seljaci, nisu imali do 70. pazite, nisu imali zdravstveno osiguranje, socijalno i zdravstveno osiguranje. To je sve. Moj tata se tome užasno se zgražao na tim do 70. Dakle, neko na selu ako se ozlijedio ili to, morao je sve plaćati. Porezi su bili enormni. Vi ste mladi pa se ne sjećate. Mi smo do 60 i neke. Smo mi u školi dobivali, 63. ili 4. ove smo mi još dobivali humanitarnu pomoć. To je bila glad na pojedinim mjestima u Hrvatskoj. Sama Hercegovina imala 17.000 udovica. Kako je tamo stizala ta američka, odnosno UNRINA ili pomoć humanitarna? O tome bi se isto dalo razgovarati. Da, i zanimljivo je, recimo, Slavonija u to vrijeme bila pojam bogatstva, evo što se sada Slavonija pretvorila. Što danas se pretvorila, strašno. Ali evo, vi ste spomenuli, teško je zapravo govoriti brojke, jer iza svakog broja su teške životne sudbine. Optužbe se bile različite, manje više su u pitanju bili šapirografi, dakle iste optužbe, ali evo jednu ste za primjer donijeli. Da, donijela sam za primjer, tako je. Ta je zapravo za rubriku vjerovali ili ne.
Evo, u Narodnom odboru Kotara Imotski osuđena je Kujundžić Jela Matina iz Grubina. A kriva je što je od 1. do 10. svibnja ove godine u kući Kujundžić Ive vršila vjerski obred moleći se pred narodom da im Bog dade kišu, te da Bog obrati griješnike, čime je počinila prekršaj članak 2.5 Zakona o prekršajima protiv javnog reda i mira, pa se temelje članka 3.1 istog pravnog propisa kažnjava kaznom zatvora u trajanju od 25 dana. Molim vas lijepo radi molitve u svom dvorištu. U svim kulturama svijeta i svim religijama svijeta se uvijek molilo, zazivalo za kišu. Da li, ne znam, u nekim plemenima ili u religijama ostalima. To je... I onda možemo misliti kako je to bilo. Pa ja se sjećam naših školskih dana, recimo, kad u crkvu s molitvenikom se niste mogli vraćati jer bi vas neko pregledao ili otkucao ili tako dalje. Ne? A o Božićima da se ne govori. O Božićima da ne govori. Ja sam u razredu jednom pitala učenike kad smo nešto radili o temi Božića i Adventa u Njemačku, jer sam predavala njemački jezik. Ja sam rekla, pa mi nismo mogli prije slaviti Božić, se nije slavio i kitio bor, se nije smio nosit. A dečko mi je jedan, i to jako dobar dečko, mi je rekao, ma dajte, to kao ja. Ja velim, da, to mladi ljudi ništa ne znaju. Da, evo ovo što ste sad pročitali, jedan je od primjera, ali to je na znanje ravnanje onim mladim ljudima koji ponekad ih vidim na tim minijaturnim prosvjedima gdje se govori o povratku Josipa Broza Tita, kako se nije smjelo skidati onu nesretnu tablu. Tamo ih je, nažalost, bilo, netko im je punio glavu, ali evo, ovakve stvari oni trebaju znat kad gore da bi oni jako voljeli da su živjeli i da žele zapravo da... To vam je ko ova emisija o 80-im godinama na televiziji, je li to Crno-bijeli svijet ili kako se već zvao, kad kažu i 80-te su bile godine, ide neka pjesma. Je, netko je bio u Masarikovoj pred Zvečkom, a netko je bio u Požegi. Neko je bio u Lepoglavi i u Gradišci. Kako je bilo u Gradišci? Dakle, to je sad izgleda stravično, a još mi je stravičnije to da ta mjesta, te kaznionice nisu kao trebale su ipak biti konzervirane na neki način, muzeji napravljeni i tako dalje. I Goli otok je sav devastiran i Gradiška također. Evo, ja se sad okrećem prema vašem bratu. Malo ćemo o tim memorijama, kakve su one kod nas, koliko je hrvatsko društvo političkih zatvorenika zapravo pridonile da se neke stvari promijene i zašto mi još uvijek nemamo muzej žrtava komunizma. A trebali bi imati. Da, rado ću. Profesore, zapravo kad u nekim stvarima, nekim propustima koje smo mi, nažalost, stvarajući državu učinili, imamo opravdanje, teško, nažalost, opravdanje da je zapravo bio rat. Ali rat je prošao, došla je 95. došla je 97. 98. završila je mirna reintegracija i mjesto da živimo onako kako smo zamišljali, maštali i što nam je dalo snagu kada smo se borili za našu prelijepu hrvatsku državu, neke stvari su se ipak počele mijenjati. Već se 98. je osjetilo da nekud Hrvatska ide u nekom drugom smjeru, a onda je došla ta fatalna 2000. godina i kao da je neko počeo sat vraćati unazad. Gledajte, ja uvijek inzistiram, trebamo prvo neke pojmove definirati. Prvo, da li su to jezični pojmovi i pravni pojmovi? Mi taj rat dan danas nismo dovoljno definirali. Pogledajte konačno i Ustav Hrvatske i preambulu u Ustavu. Govori se stalno o obrambenom ratu. To je jedna zamka. Obrambeni rat onda podrazumijeva da su se hrvatski vojnici, HVO i konačno i HOS-ovci, da su se oni borili za što? Da sačuvaju tekovine avnojevštine, komunizma i titoizma. U Ustavu treba jasno i glasno svim dokumentima pisati da je to bio oslobodilački rat. Onda ne trebamo više govoriti niti o bivšim komunjarama, niti o bivšim komunistima, ne trebamo govoriti niti o lustraciji. Drugi dan će se znati vrlo, vrlo dobro ko je što. Glede lustracije, ja sam tu jako pesimista i ne bi uopće o tome više htio govoriti, ide mi čak i na živce kod mojih kolega, bit ću otvoreno. Lustracija u komunizmu je praktički nemoguća, jer vi u komunizmu niste mogli preživjeti fizički, biološki, a da ujedno ne budete dio tog sistema.
komunizam je jedna vrsta totalitarne demokracije, to sam predavao, ne mogu sad ići u detalje, gdje svak svakoga kontrolira. U Jugoslaviji, da se razumemo, niste trebali biti dio partije, ali mogli ste krasno živjeti samo ako ste znali naći odgovarajući krug kako da klimate s glavom. I mogli ste jako dobro živjeti. Čak i dan danas pitaju me stranci, mislim, pa kako se u bivšem Zagrebu toliko ljudi imaju ljetnikovce na moru? To je nezamislivo u Americi. O tom bi mogu do sutra docirati. Druga stvar koju bih htio naglasiti, čak i kod naših stručnjaka i dobronamjernih, a da ne kažem oni koji su samo prozvani stručnjaci, ovaj rat, zašto je, nazovi kako kolokvijalno kažemo, UDBA i bivši ljudi iz komunističkog sistema, zašto su oni prihvatili Tuđmana, zašto su nas, kako su nazvali ustaške emigrante, zašto su nas prihvatili 1991. godine? Ma bojali su se za svoj život, razumijete? Jer što je bio? To je bio rat. Oni su se prepali JNA i prepali su se srpskih ekstremista u Hrvatskoj. I razno razni od Baši, da ih ne sad ne spominjam, od Nobila, Mesića, pa razno raznih ljudi koji su bili povezani sa tim udbaškim strukturama, ili nazvojimo ljepše, represivnim jugoslavenskim komunističkim strukturima. To nije riječ o 10-15 ljudi, da ih nabranja sad Josipović, Boljkovac, Nobilo, Protković i tako dalje. To su stotine tisuća ljudi koji su indirektno ili direktno bili dio tog sustava. Ja te ljude svaki dan danas gledam i u svojim radnim prostorima i u ministarstvu. Svi oni vuku neki rep. Neko manji rep, a neko veći rep. Razumijete? Svi su oni na neki način kompromitirani u tom sistemu i zbog toga oni moraju i paziti što će reći. Dovoljno da mu njegov vlastiti drug bivši kaže, e, čuj kolega, pa i ti si bio u toj partiji. Pazite, to je jedna psihološka borba. To najbolje, kažem, dugo sam radio, još sam član tog ministarstva vanjskih poslova, ali ipak imam svoj građanski ponos i dužnost da to prenesem. Konačno, ja sam skupljao novac za ovu zemlju. I onda me smeta kad vidim na Markovom trgu nekog bivšeg političara, neke to Milanović, neke to Plenković, vozi kola bogati, pa ja sam kupio one flefelge. I ljudi su dizali za njega teške ove kredite u Americi za to. On toga nije svjestan. A zašto nije svjestan? Jer mi smo tu pogriješili. Ja često pitam, ne mogu ići detalje, moram paziti što ću reći, pitam Glasnovića i kolege, pa što ste išli u Krajinu, pa tu ste mogli napraviti posao za čas, znate što mislim? Da, razumijem. Tu ste mogli u Zrinjecu, u Ambruševu napraviti za dva dana, jer to su bili banda kukavica. Ja idemo gledati malo ovako komunistički. Ja se često pitam, to su masovno ljudi, oko 600-700 ljudi iz UDBA, a da ne kažem tih silnih privjesaka te UDBA. Ja se često pitam zašto su oni nas prihvatili, doslovce ja kad sam došao 1993. godine, vrata su mi se otvarala, zvala me čak i televizija, ne mogu reći, imao sam pristup i kod Franje Tuđmana i išao sam par puta, sam bio kod njega. Možda on kod mene to simpatizira, ja ga nikad nisam se klanjao njemu, nek sam ga zval gospod Tuđman. Čak sam neke svoje dobro u Americi, neke stvari njegove prevodio itd. Da sebe ne hvalim. Komunisti prvenstveno u Hrvatskoj, cijeli taj kadar koji je danas isplivao 2000. Ponovno na scenu, to su vam ljudi koji nisu čak bili u stanju sačuvati niti obraniti svoju Jugoslaviju. Idemo gledati po njihovom komunističkom mozgu. Oni čak nisu uspjeli zadržati tu svoju avnojevštinu. Sjećate se, vi ste mlada, do 90. godine oni su se busali u prsta, počevši od Račana nadalje, e, Jugoslavije, i nakon Tita, Tito. Oni su krivi za taj rat. Oni su krivi za klanje. Ne mogu ja ići, tu ću biti otvoren, ne mogu ja ići optuživati sada srpske nacionaliste, niti hrvatske nacionaliste, njih se optužuje, vi ste krivi za rat. Ne. Jugoslavenska komunistička garnitura i u Srbiji, i u Hrvatskoj, oni snose krivicu za to klanje i za taj rat. Jer oni čak nisu bili u stanju, ponavljam, to je paradoksalno, da očuvaju svoju vlastitu tu jugoslavensku patvorenu. Čak nisu, pitan se, što su ti hrvatski komunisti koji su se poslije svi prešaltali u HDZ, velikim dijelom, pola ljudi u HDZ-u, početkom 90-ih su, da se razumijemo, su bivši partici, a o SDP da ne govorim. Ja se pitam, pa što ti ljudi su stvarno osjećali za tu svoju Jugoslaviju u kojoj su se zaklinjali dok sam bio u emigraciji, ona u zatvoru i masa nas, kad nisu čak otišli tu na Kalnik ili na Medvednicu i dignuli ustanak protiv te slobodne Hrvatske. Riječ je možda, ajde da sad ne idemo u genetiku i u sociobiologiju, ali to su prodane duše. Ja polazim od pretpostavke, ako je to jedan časni komunist, ako je volio Jugoslaviju, ma kakav je moj, nek mi bude smrtni neprijatelj, a ja ću čovjeka tog respektirati. Ali ako on u dva tjedna, u godinu dana, na jedan put uleti i počne Avo Marija, Hosana u visini mi pričati i tamo se poredaju u katedrali u prve redove, pa čujte,
To je travestija, razumete. Ili ja onda nemam razloga vjerovati da oni stvarno to misle što sad radi. Bez obzira, da ih sad ne spominjem, bilo da je to gospođa predsjednica, bilo da je to gospodin premijer i tako dalje, koji se sad svi se tamo diče sa križenjem i tako. A mene su rušili, ja sam izgubio godinu dana u Pučkoj u srednjoj školi, 71. godine, ali sam išao na vjeronauk, razumete. Da vam sad ne idem u detalje pričati. Čisto govorimo o jednoj nekonsistentnosti, o jednome moralnom rasulu u Hrvatskoj. Čak i u vladajućoj eliti, u toj vladajućoj klasi koja je danas na vlasti. Ja jednostavno nemam u te ljude povjerenja. Ja ako u nekog imam povjerenja, to je puk, to je običan narod, ono što se kaže za te ljude da su desničari, šta su to tarije. Ali više mi ti ljudi, i konkretno ljudi u dijaspori. Ti znam da ti ljudi, da oni ne trebaju sad čitati neki katehizam kako se postane Hrvat. Njima je Hrvatstvo sudbina. To im nije sada, idemo sada malo u HDZ, malo SDP. Pa pročit malo, samo pogrebite. Ne treba to biti Milinović, ovaj Likaner ili kako se zove, ili Plenković. Samo im malo pogrebite njihov pedigre, pa ćete vidjeti prave skojevce, titoiste, štafetare, udbolisce, kako god se zovu, razumijete. I to ja nemam, s tim ljudima ja nemam što tražiti. Reći vam otvoreno, ja sam mislio da ćemo mi 1991. godine ići u oružani sukob sa Jugoslavenima i komunistima, a ne da se to poslije kanalizira i krivo poslije sad tumači na zapadu. Tu bi ti još par riječi kazao da je to bio neki plemenski rat Srba i Hrvata. Taj rat izazvali su jugoslavenski komunisti. I bilo u Beogradu, bilo u Zagrebu. Profesore, hvala. Idemo sad kod sestru nastaviti s onim gdje smo stali. Dakle, Hrvatsko društvo političkih zatvorenika ima nekoliko projekata od kojih se meni najvažniji čini, koji, to je Muzej sjećanja na totalitarne režime, tako se službeno zove, koje Vijeće Europe obvezuje sve postkomunističke zemlje i ne samo postkomunističke zemlje, nego i ostale, da se izgrade takvi muzeji. Moram kazati za vaše štovano gledateljstvo, lokaciju imamo ovdje u Zagrebu već. Međutim, taj rad, to je zaista hod po trnju našeg upravnog odbora i ljudi koji su se angažirali. Nije lagan kao što je u mnogim drugim zemljama. Ja sam bila u dva takva muzeja, jednom u Bukureštu, a Rumunji su to napravili već 1992. Povukli su sva sredstva i napravili fantastičan muzej na granici, na sjeveru Rumunjske, na granici sa Mađarskom. Seget se zove. Vrlo impozantan. Tomislav i ja smo pisali jedan članak o tome. Zatim sam bila baš početkom ove godine na staru godinu u Budimpešti i vidjela u onoj poznatoj njihovoj ulici Andrasi, gdje su sva veleposlanstva. Muzej je napravljen, impozantan, a što me najviše zadivilo, da je na samu staru godinu bio kilometarski red za ulaz unutra. Iza tih projekata stoji država. Nažalost, to se ne može reći za projekt ovdje u Hrvatskoj. Na dan sjećanja na političke žrtve komunističkih režima i svih totalitarnih režima 30.4. bili smo u Udbini, Hrvatsko društvo političkih zatvorenika. Sve podružnice smo se okupile i misu je držao u Crkvi hrvatskih mučenika dr. Mile Bogović, biskup u miru, koji je inače povjesničar. I on je dao jedan vrlo, vrlo zanimljiv prijedlog, a to je da bi ta crkva, kad se istraže sva grobišta, a to je isto hrvatska posebnost zapravo i na neki način hrvatski nemar, odnosno opstrukcija, ne znam kako bih više to nazvala, da se smjeste ti posmrtni ostaci identificirani i neidentificirani na jedno mjesto, da ih se dostojno pokopa, što je civilizacijski minimum, i da se tamo održava, recimo, jedanput održavaju mise zadušnice i da obitelj barem može svijeću zapaliti i pomoliti se.
Zatim, još sam htjela kazati, 23. smo bili u toj Staroj Gradišci i to bi isto trebalo zaštititi, isto kao i Goli otok. Goli otok, nedopustivo je da tamo dođu neprimjereni sadržaj, jer je to otok velike, velike hrvatske patnje, jednako kao i Sveti Grgur. Još sam htjela kazati, Hrvatsko društvo političkih zatvorenika sprema i registar političkih zatvorenika u koji bi, vjerujem, ušli ne samo ovi koji imaju presude, jer je to je bio kaotično razdoblje nakon Drugog svjetskog rata 45. Pa vi ste mogli bilo koga kazati i optužiti ga da je ustaša, ili ako ide u crkvu i staviti ga u zatvor bez presude, bez roka trajanja ili na neko neodređeno vrijeme, što je prouzročilo silne patnje, odnosno ovom narodu strašne demografske gubitke. Strašne. Mi nismo svjesni zapravo što je, koje zlo je bio taj komunizam i što nam je donio. Civilizacijski smo totalno nazadovali. Lokaciju jeste rekli, možda lokacija gdje bi bila muzej? U Zagrebu bi bio, evo tu negdje blizu vas. Da, htjela sam pitati primjerice, evo, Huda jama, pa Maribor, pa sva ta stratišta, kako bi oni bili prikazani. Meni je to toliko nevjerojatno. Strašno. Da. Strašno je to zapravo. Cijela Slovenija je jedna ekspozitura Mirogoja. I ja sam zadivljena radom gospodina Leljaka i Igora Vukića. Igora Vukića, koji je bio također s nama sada. Tu izlaze silne činjenice kojih zapravo šira javnost nije ni svjesna. Doktor Anđelko Mijatović je vodio ovaj put u Staru Gradišku i on kao bivši robijaš je samo jednu sitnicu, jedan detalj da ispričam. Rekao da je imao pravo na 3 kile i 3,5 kile namirnica u 2 mjeseca, kad je bio, ili u 3 mjeseca, točno sad ne znam, u Gradišci. Primati. Dok je onda gospodin Vukić rekao u Jasenovcu je bilo 5 kila se moglo dobiti. Dakle, o higijenskim potrepštinama, da je Pliva isporučivala lijekove i tako dalje, o tome se uopće ne zna. Ali evo vidite, jednim marom i jednom zauzetošću tih ljudi izlazi polako sve na vidjelo, caklina, ona čokoladna puca i istina kad tad izađe na vidjelo. Jer znate što, nevina krv vrišti, vrišti. I to, a znate, mi ljudi nemamo zadnju riječ. Zadnju riječ ima gospodin. Evo, profesore, imamo još jedno 10 minuta. Zapravo to što i kako se događa u Hrvatskoj, važna je jedan segment, a to je hrvatska diplomacija. Čini mi se, a vi ste toga itekako svjesni i često govorite o tome i napominjete da zapravo taj segment je još uvijek ostao, pa ne znam, možda će grubo zvučati ako kažem riječ, ajde malo ću ipak uljepšati, zapravo ne postoje hrvatski kadrovi, čini mi se, onoj mjeri u kojoj bi trebali biti, a koji će po vani širiti istinu o Hrvatskoj. Postoje većina, veliki dio onih koji i dalje se ponašaju kao da je Hrvatska u jednom trenutku bila nužno zlo i treba je se riješiti. Umjesto da zapravo govore o tome što se događa u Hrvatskoj, govore istinu o Hrvatskoj, o hrvatskom domovinskom ratu, zapravo a to moje kolege koje prate vanjsku politiku često mi to i govore, da zapravo pokatkad ih bude sram jer hrvatski veleposlanici govore negativno o tome što se događa u Hrvatskoj. Mogu barem biti i za ono što nije zapravo lijepo, mogu biti toliko pristojni pa da to prešute. Da, ja sam o tome toliko pisao, toliko govorio, sad ću ponovno govoriti. Gledajte, činjenica je da od svih ministarstva, Ministarstvo vanjskih poslova od same 1991. godine, ono je baš imao taj priliv starog jugoslavenskog kadra. Ja sad ne nabrajam abecednim redom, a mogo bi i to ako želite.
ima veli oko 10-15 bivših visokih, sad su visoki diplomati, ali počeli su svoju karijeru kao jugoslavenski diplomati. I logično, ako je recimo prekjučer izišao jedan kritičan članak opet o Ustašama u Hrvatskoj, Ustaškoj vladi, u Harecu, Jeruzalem Postu dole u Izraelu, onda povremeno iziđu u Le Monde, kako je to desničarska, ustaška zemlja. Ja točno čovjek mislim si, jel sam sanjem, jel sam lud, imate toliko silnu, praktički vladu, jednu neokomunističku sa neokomunističkim pedigreom, počev si od Pantovčaka pa do Banskih dvora, jer to su manje više svi ljudi u recikliranog bivšeg jugoslavenskog kadra, bez obzira su HDZ-ovci, SDP. Ovdje zemlja nema ni trunka ustaštva, uopće ne vidim što ta riječ ustaštvo i to fašizam znači. Ali opet da se vratim na ovo što ste vi prije rekli, pa čujte, ne trebaju stranim novinarima koji nisu nama a priori nenaklonjeni. Ne trebaju sad da idu tu njuškati po Zagrebu. Pa imaju te naše diplomate koji apsolutno ništa za Hrvatsku ne osjećaju, osim možda da djecu tamo školuju, i to ne govorim na pamet, znam vrlo dobro. Mogu vam imena dati i da kupe šta ja znam, karniše ili da možda pelc mantle i ovo ono. Nije sad bitno da stave novce na stranu, to su lijepa primanja. A opet su to vaši novci. Pazite, 2-3 milijuna eura mjesečno otiđe samo na plaće naših diplomata, razumijete, i pomoćnog osoblja. Ja mislim, što da vam kažem, uopće mi je čudi da imamo tako ogromnu diplomaciju, 1200 ljudi, znači pola je u Zagrebu, sad je pola recimo na tim raznim destinacijama. Evo, Irska je ukinula dosta svojih diplomatskih mjesta i Španjolska će ukidati. Pa šta mi moramo imati takvu ogromnu diplomaciju? I ne samo diplomaciju. Imamo ogromno, ne znam, 200.000 ljudi radi u državnoj službi. Ali pitanje onda kamo s njima, razumijete? To je vrlo jedna osjetljiva stvar, da ne skrenem s teme. Ono što je veoma bitno, ja sam jako, jako kritičan prema diplomaciji, ne trebamo mi tu sad govoriti samo o Hudoj jami ili o Blajburgu i ovo ono, to je logično, to su i tekako bitne teme. Ali ja se pitam, ove moje kolege s kojima sam radio, da li su oni uopće svjesni artikulirati jedan kratki govor od 10-15 minuta, recimo o Bašćanskoj ploči ili o Maksimiru, kako je nastao Maksimir. To nema, to vam je jad i bijeda. I opet se vraćamo na staru tu kadrovsku politiku. A kadrovsku politiku vidite koje vodi. Meni je sad blesava da vam ide spominjati te Senkovića, Paru, sve te ljude i bivše Krnjića, bivšeg Udbaša i ovo ono koje još dan danas čini mi se ne znam na koje mjesto. Njih ima puno, puno. Ali ja se pitam, a što je radi njihov šef gore na Markovom trgu? Razumijete, tu je poanta. I sad malo je već kad me pitate o diplomaciji, ja svoje vremena, neću sad sebe pod reflektore stavio, ali sam puno toga objavio, čak i u Jeruzalem Postu, Harecu, Le Monde, svoje vremena našoj emigraciji, ali radio sam uvijek po jednoj građanskoj odgovornosti, građanskoj dužnosti. I ja kad čujem recimo u New York Timesu da tamo nameću neke luđačke brojke u Jasinovcu od 700.000 ljudi i ovo ono, najlakše lupat po Srbima. Ma nemojte po njima, to krivi mi naše ljude. Nisu Srbi tu krivi, nije problem u Beogradu. Problem je u Zagrebu, razumijete. Kad vam dosace polovica, ako ne i više od pola ljudi, ništa, to je mi jedna prolazna slučajna zemlja, razumijete. Ja vjerujem i to ću otvoren reći, poznam i Plenkovića još prije 20 godina, bio mladi dečko. Nije on loš dečko, ali nije stvar tu lošeg ili dobrog. Moje pitanje njemu i vašim gledateljima, da li on stvarno osjeća taj posao birokratski ili on svjestan da je to da on praktički rukovodi sudbinama 4 milijuna ljudi? Ja njega mogu sasma dobro zamisliti da bude jedan dobar aparatčik u jugoslavenskom sistemu, možda u nekom otomanskom sistemu, možda u nekome, kako se to zove, u nekom pašaluku. Isto ga tako mogu zamisliti ono što je pisao i Matoš i Starčević još davno, tamo krajem 19. stoljeća, da služi dobro i jednome Bahu, odnosno da služi Austrijancima dobro. To su ljudi koji će služiti svakome. Ja se pitam gdje je njegova, kako bih rekao, jedan format, da li je on uopće formiran u tom smislu? A reću, nažalost, isto nemam ni visoko mišljenje ti o predsjednici. Pustimo sve na stranu te floskule, oni to moraju govoriti. Ali da li oni stvarno to osjećaju? Pazite, riječ je o 4 milijuna ljudi ovdje, o sudbinama. A vidite kakva nam je zemlja. Ja ne znam, mogu bi još poslije, možda bi još par riječi samo htio reći o dijaspori. Logično, možda sam vezan i emotivno dosta za tu dijasporu. Ovo malo, njih se isto zapostavilo. Već vam to najbolje govori da je to čista jedna sabotaža dijaspore. Jer recimo kad bi dozvolilo se to dopisno glasovanje, to je čak sigurnije i bolje i jeftinije, da se razumijemo, nego ovo glasovanje kad se ide po razno raznim konzularnim centrima širom Europe i širom Amerike itd. To je puno jeftinije i to za čas se da napraviti.
Pazite, vama je jasno ne za 100 godina, nego za 100 svjetlosnih milijuna godina niti ti bivši Jugosloveni ne bi dobili došli na vlast. Ili bi oko najmanje 500, a između 200 do 500 tisuća Hrvata iz dijaspora imali presudnu odluku u ovome, kako se kaže, u sudbini Hrvatske. Ja znam da mi ljudi često kažu, e pa ti ljudi ne plaćaju poreze, to su gluposti, svačete. Ja znam, ja se s tim, pazite, nisam, nemojte misliti da nisam kritičan prema dijaspori. U mom članku koji je izišao jučer u Hrvatskom tjedniku, napadam ja i povratnike i tekako moje bivše kolege koji su mi dobri kolege bili i njihovo hrvatstvo koje ne mogu, na tome neću, nema tu zbora. Međutim, gdje je njihova građanska dužnost? Spominjem kritički Zdravko Bušić i Davora Stiera, poznam njegove roditelje i Petešića, sve te ljude znam i Miru Kovača, sve te ljude, ali čujte, svjestan sam da ljudi imaju slabosti. I vi, mi, ajde kao neki katolici, pa čujte, oni isto dužan dignuti riječ svoju i kazati, čujte, nećemo te ljude, bivše Jugoslavene, oni su nam i sigurnosni problem, ne možemo njih slati u Ameriku, ma ne možemo te ljude u Brisel slati, pa što će nam reći dijaspora? Ja sad idem u Australiju, Melbourne, dole me zovu ljudi. To sam htjela vas zamoliti da najavite. Da pa će, mogu kratko reći, ide gospodin Glasnović, ide gospodin Vukić, ide gospodin, napravio je sad film, bit će premijera njegovog filma. Sedlar, tako je. I bit će profesor dr. Jurčević, moje kolege. Ono što imamo još, imamo jedno paralelno predavanje Glasnović i ja, ali to ne bi sad išao, to ćemo imamo kod stranaca. To nije, kako bi rekao, to nije ja u javnosti preko Facebooka i preko ti raznih portala još objavljeno. Ovo što se tiče naših Hrvata, to mladi Hrvati, ne mladi, mojih godina organiziraju, moram spomenuti Glas hrvatske dijaspore, krasni ljudi, sve rođeni manje više ovdje u Australiji, sve djeca prognanika, pravih prognanika koji su imali katastrofe, su doživjeli njihovi roditelji nakon Drugog svjetskog rata. I oni su sjajno organizirali tu cijelu stvar, da ih sad nabrajam. Također bih pohvalio i gospođu Inu Vukić, angažirala se izuzetno profesionalno. Mislim, stvarno moram reći ono, apsolutno, to nisam čak i kod stranaca u Americi, u Njemačkoj, tu jednu profesionalnost i koordinaciju vidio. A što se tiče naših predavanja, to će biti na hrvatskom, prikazivanje filmova, znači u Melbourneu, Geelongu, Perthu, Sidniju i tako dalje. A pored toga, Glasnović i anonimni su kolege iz Amerike, profesori i akademici. Mi ćemo imati posebna predavanja, privatna predavanja, isključivo privatna predavanja o tom migrantskom tsunamiju, o promjeni stanovništva, vidite sami što se u Njemačkoj zbiva i tako dalje, koje su i za vas i za sve nas, pa konačno i za vaše buduće goste, i te kako bitne, jer se cijela etnička struktura Europe mijenja sa mogućnostima, ne daj Bože, i građanskog ratova i još većih sukoba i u Njemačkoj i u Sloveniji i kod nas. Profesore, hvala. Hvala vam puno zato što idete, zato što širite zapravo istinu o Hrvatskoj. Da, evo, profesorice, imamo još jednu minutu, možda za kraj. Vas molim da pozovete sve hrvatske političke zatvorenike kada vide u sustavu nekoga tko je zapravo se ogriješio o njih. Neka govore o tom, neka ne šute, neka ne gase televiziju i okreću glavu, nego jednostavno neka pišu, neka govore, neka dolaze na tribinu, neka dižu svoj glas jer važni su nam. Da, u svakom slučaju to pozivam. Ako mi dopustite, samo nešto bih rekla vezano za moju struku, a to je prosvjeta. Jučer je bio isto cijeli dan govor o ovoj kurikularnoj reformi i tako dalje. Htjela bih samo rečenicu jednu kazati. Nigdje u tim kurikularnim reformama, ja sam se već nagledala jako puno i naslušala reformi, nemamo odgoj za domoljublje. Nemamo, recimo, odgoj za nekakvu empatiju, susretljivost i tako dalje. Odgoj za domovinu bismo to mogli kazati. Jer, znate, kad se zatvore vrata razreda, onda vam ne pomažu niti pametne ploče, ni tableti, ni ništa. Onda ostaje učitelj, profesor sam sa svojim učenicima, sa svojom stručnošću i, što je još važnije, sa svojom savješću. I to je, evo, isto na neki način moja završna rečenica. Hvala, profesorice. Hvala vam puno što ste bili gosti. Evo, meni još na kraju preostaje da pozdravim naše gledatelje, da se zahvalim što su bili s nama 60 minuta. Evo, puno toga je izrečeno, puno razloga za promišljanje, ali jedna jedina poruka ovog razgovora, ove emisije, ne odustajte. Možda profesor Sunić danas zvuči pesimističan, ali ja znam da on od Hrvatske, kao i njegova sestra, kao i gosti koji ovdje dolaze, neće ni po koju cijenu odustati. Hvala vam lijepo, vidimo se za tjedan dana.